Hvala gospodine predsjedniče, kolegice i kolege. Jedva sam izašao za ovu saborsku govornicu, nikad sam tako malo volje i neraspoložen kao sada. Naime, htio sam ilustrirati ono što sam govorio u desetak dana. Ilustrirati istinitost onog što govorim ja i komunističko-jugoslavensko-partizanske laži, falsifikate, krivotvorine i zlo i zločinstvo koje čine prema hrvatskom narodu. Naime, logor za decu u NDH. Ova slika je nastala u Srbiji, a naročito plodno tlo je našla u Sisku, kod od mene spomenute sisačke gradonačelnice. Prvi put da sam ja nekoga na takav način uvrijedio. I nisam ja na to pretjerano ponosan. Baš mene briga kako ona izgleda. Ali njezin duh, ja sam opisivao njezin duh kad sam govorio o izgledu. Naime, 2017. godine, negdje pred kraj godine, ona je predložila, odnosno njezino gradsko vijeće koje drži pod kontrolom, da imenuju nekakav park, da mu daju ime Dijane Budisavljević, što je potpuno opravdano. Jer ta žena, ta Dijana Budisavljević, se zaista zalagala i trudila da djeca sa Kozare, bez obzira kome pripadala, više od 90% te djece su srpska pravoslavna djeca. Ona se zaista kao humanitarka trudila da im pomogne. I uspijevala u tome. I to u ozbiljnoj suradnji sa vlasti Nezavisne države Hrvatske. Zanimljivih detalja ima koliko god hoćete. Najobičnija istražna radnja ukaza da je 10.000 takvih nesretnika udomljeno u gradu Zagrebu, a samo 238 u gradu Beogradu. Pa se Milana Nedića vlada uhvatila za glavu, pa je li moguće da smo mi Srbi takvi prema svome narodu? Dakle, to su ta deca iz sisačkog logora. Znate gdje je fotografija nastala? U Mataruškoj banji u Srbiji. I ljut sam i nervozan radi toga što nisam dobio fotografiju na kojoj se jako lijepo vidi. Vidi se pozadina i vidi se danas ta zgrada. Dakle, ova spomenuta koju neću spomenuti, niti ću joj opisivati izgled, niti njezino ime i prezime. Ona je na sjednici gradskog vijeća u zadnji čas ubacila prijedlog da se park ili perivoj nazove imenom Dijane Budisavljević. Jer da je to poslalo u pripremnim materijalima, ljudi bi proučili pa bi vidjeli. Dakle, tamo stoji da je ustaškom koncentracijskom logoru gdje su djeca ubijana, da je Dijana Budisavljević izvlačila djecu i tako dalje. Nekoliko svjesnih ljudi iz hrvatske oporbe, nažalost, iz ljevice, niko nije bio dovoljno svjestan, jer zaboravljaju, ja sam im rekao 5 puta odavde, da su svojedobno Vladimir Bakarić i Stevo Krajačić puno bolje i ozbiljnije branili hrvatske interese u sukobu sa Srbima nego što ovi danas čine. Dakle, dokument koji je usvojen tom zgodom, on ide u arhivu. I za 50 godina, a naravno za 150 godina, kad netko nađe dokument u kome stoji da je to bio ustaški logor za djecu, a ne prihvatilište, jer je to u centru grada Siska, svakom normalno je jasno da nema govora o nekakvom logoru, nekakvom zlostavljanju, ubijanju djece, nego to je prljava podvala nacionalnih izdajnika, u što se, nažalost, hrvatska ljevica pretvara. Mene to posebno pogađa. Ja u svojoj duši imam lijevih elemenata koliko god hoćete. Ja često puta kažem, ja sam lijevi nacionalist. I zato ta ljevica nesretna batrga i ovamo i onamo, a nikako da postane hrvatska ljevica. Dalje, o čemu sam još htio govoriti? Htio sam govoriti o karakteru Drugog svjetskog rata na ovim prostorima. Ja sam vam rekao prošli put, hoće netko demantirati, hoće neko sa mnom u polemiku. Ma kakva antifašistička borba? Ona je trajala samo 10 dana kad je jugoslavenska vojska pružila otpor fašistima i pala. I nakon toga se pretvara rat u građanski rat. Građani srpske nacionalnosti napadaju građane hrvatske nacionalnosti isto onako kako su činili 91. nama. Broz se tek 22. uključuje u rat. On ovaj građanski rat neuporedivo pojačava i izmišlja još jedan rat, bratoubilački rat. Da nije bilo Broza, niti bi se u Srbiji klali Srbi na relaciji četnici, partizani, niti bi se u Hrvatskoj klali Hrvati na relaciji ustaše i partizani. I umjesto da netko pošteno
prihvati bačenu rukavicu, pa ima televizija, mi Hrvati nemamo televiziju, ali imaju oni veze, ima srpska manjina veze, da omoguće jednu emisiju gdje ću ja naći s njima. Hvala kolega Prkačin, vrijeme je isteklo. Hvala lijepo. Idemo na četvrtu raspravu, Klub zastupnika Hrvatskih suverenista.